Everybody fucking jump. Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo naći tutorial kako staviti na tablicama svoje ime u igrici Need for Speed Rivals. Evo ljudi, čekajte da vidimo to license place text. Ja sam ovdje već stavio Srbija. Ja ću tada izvršim staviti na čemu, na primjer, ne znam. Na primjer, BMW M3. Čekaj, ćemo start enter i eto, stavljeno je na tablicama BMW M3. I ako hoćete da promenite na tablicama tablice, na primjer boje, imate ove, na primjer ove imate, ove. Neću da napravim, pošto mi ima ovdje brdo od tih tablica, ali eto stavit ćemo plave, na primjer. Yes. I ljudi, to bi bilo to sve za ovaj klip. Ako se vidio video, ostavite obavezno like, share, subscribe i komentar i ostavite like i komentar da stalno da snimam još ovakvih nekih tutoriala. I evo vam još jednom i